Kuba Marije je pripalo srebrno odličje. Tako, oni matni. Sad počemo. Gospodin Jakov Vedova, načelnik općine Klis, uručite nagradu za prvo mjesto. A sada ćemo još jednom pozdraviti igrače Hajduka, ovoga puta 2008. godište, kategorija 11. Najbolji strelac bio je igrač Hajduka, Silvio Ivanišević Dvornik, a prije nego li se njemu uoči nagrada, momci iz Hajduka će se obradovati ovim zlatnim medaljama. Inače, Daniel Vušković, njihov trener, otac Luke Vuškovića, koji igra za Hajduku u 12. kategoriji 2007. godište. Njega ćemo vidjeti nešto kasnije, ali smo ga imali prilike vidjeti i u ovom velikom finalu. Evo sada već ranije najavljeni Silvio Ivanišević Dvornik će nam se ovdje pridružiti na sredini. Najbolji vratar Ivan Ajdučić iz nogometnog kluba Hajduk. U sve tri kategorije igrači Hajduka su osvajali nagrade. Iz Glavica. Da, iz Glavica su Ajdučići. Ivan Ajdučić, ulegovima! Dolazi Ivan Ajdučić po svoju zasluženu nagradu. Sport Vision i za njega mi smo ekipa, ono koja će biti nešto od sportskih rekvizita. Gospodin Vuko se pobrinio da je ovaj godin izgledac i lijepo za dobarine. I za najbolji igrača još jedan put Jokić Joško Jedičić, a još jedan put ćemo vidjeti najbolju frizuru, Silvio Ivanišević Dvornik. Silvio Ivanišević Dvornik, nakon što je dobio nagradu za najboljeg strelca, ostaje i najbolji igrač. Ovakvu situaciju još nismo vidjeli, da je jedan momak ovoliko dobar, da je zaslužio čak tri nagrade, momčadsko zlato i dvije individualne nagrade, i to u dom Silvija Ivaniševića Dvornika.